Ajde, krenimo prvo, dakle, s obzirom da imamo sukob u vrhu DORH-a. Mislite na bivše glavno? Da, dakle, ja ne znam da li taj čovjek napustio masonsku ložu. Jer to je dosta delikatno. Ako ju je napustio, onda ne vidim problem. Ako ju nije napustio, ali to ne znamo, a trebali bismo znati, to su jako osjetljive stvari. Jer će se steći dojam da se vodi osobni obračun sa bivšim glavnim državnim odvjetnikom. Znači, ako je napustio masonsku ložu, može ostati... Onda ne vidim, onda ne vidim gdje je nakon godinu dana problem. Prošlo je godinu dana, ne. Dakle, to više nije prekoračenje nužne obrane, to je raskoračenje nužne obrane. Ako je nešto krivo napravio, trebalo ga je davno sankcionirati. Ako je i dalje, dakle, u nekom prekršaju ili deliktu, to je jedno. Međutim, sa gospodine Beruša vam ne mogu odgovoriti jer ne znam. Rekao sam nešto neki dan, dakle, ne znam. Dakle, ako je namještaj natječaj, namještaj je namještaj. Onda da, ali ja to ne mogu dokazati iz ove pozicije. Ono što je, ajmo ovako, ajmo ovako, ova firma koja je dobila, ova firma koja ima promet od 1000 kuna, ne, gledajte, da biste dobili, da biste se uopće mogli javiti na natječaj, morate ili imati iskustvo i reference, imati određeni promet u tom području kroz neko vrijeme i mogućnost da dobijete bankovnu garanciju, odnosno jamstvo, da ćete posao uredno izvršiti, protivnom naručitelj se naplaćuje iz toga. Ta tvrtka nema ništa. To po svemu sudeći nije napravio. Može i sud. Je li po vama pogriješio? Ne znam zašto to nije tražio. Mogao je tražiti. Je li inače traži? Da, pa nije. Mislim, već smo imali slučajeva da ljudi bježe u Bosnu i Hercegovinu. Mi smo baš imali, ne sjećam se, slučajeve da se davala mjera za vrame. Dakle, gospodin Mamić je izabrao za sebe očito povoljniju jurisdikciju gdje se može nešto isposlovati, smanjiti kazna. Hoće li to napraviti? On je sad već, u stvari, otišao. Reklo bi se da je u bijegu. Ali gledajte, bit će vam zanimljivo da niti ni bijeg iz zatvora. U velikoj većini, ja ne znam, evropsku državu koja je bijeg iz zatvora kazneno djelo. U Americi je, dobit ćete još 20 godina. U Hrvatskoj i Jugoslaviji ćete biti sankcionirani, dakle, stegom. Nećete se recimo moći prijaviti na smanjenje kazne. Dakle, to ste si izbili iz ruku, ali nećete dobiti još 5 godina zatvora. Tako da se u toj filozofiji smatra i da je pravo na bijeg, dakle, bijeg u slobodu, prirodno pravo čovjeka, naravno uz posljedice koje uz to idu, ali ne nova kazna.